posljednjih 90 minuta najvišeg ranga županijskog natjecanja bilo je osobito kobno za goste koji su ostvarili samo jedan bod, dok je 16 bodova otišlo na stranu domaćina. Najviše golova palo je u Žminju, gdje je jednosmjernu utakmicu protiv Muntića obilježio Alen Damjanić s 9 golova. Dvoboj revijalnog karaktera odigran je na Mestalji, za pobjedu od minimalnih 1-0 zaslužan je Raymond Dobrić pogotkom nakon pola sata igre. Višnjanci su se porazom od 3:2 dostojno Vrsaru oprostili od elitnog natjecanja, dok je Potpičan upisao pobjedu od 4-0 protiv borbene ekipe Istre iz Pule. Remijem uz nepopularnih 0-0 okončan je susret u Vinežu između Istre i Umaga. Zaključno, u derbiju kola, Toni Pavić je s 2 pogotka riješio susret na Šaraji između Ližnjana i Smoljanci Sloboda. Fontana je tako uz 4 boda prednosti ispred Ližnjana i Žminja uzela prvo mjesto na tablici i okitila se titulom osvajača prvenstva. Na 4. je mjestu momčad iz Savičente, dok jedan bod manje ima momčad Umaga. Vrsar je s 39 bodova završio na 6. poziciji uz 3 boda više od Iskre na 7. mjestu. Potpičan i Istra iz Pule imaju po 26 bodova, a na okruglom 10. mjestu smjesila se momčad Saše Lukmana iz Rovinjskog Sela. Rabac je 11. ekipa prvenstva, Muntić pretposljednja, dok se od ovog natjecanja opraštamo od Višnjana koji je sezonu završio s 10 bodova. Do posljednjeg kola Brombara iz Umaga imao u svojim rukama titulu najboljeg strelca lige, no onda je Damjanić zabio Muntiću 9 golova i tako sezonu završio na prvom mjestu s 22 pogotka. Dvojac iz Umaga, Brombara i Jašarević, tako su na drugom, odnosno trećem mjestu. Četvrtu su poziciju zauzela 3 igrača, to su Ljubas iz Žnjana, Žulić iz Žminja, te Matija Mišan i Smoljanci Sloboda. Derbi kola odigran je u završnici prvenstva između domaćeg Žnjana i gostiju iz Savičente. Obje momčadi potpuno su neopterećene ušle u ovu utakmicu budući da je bio poznat osvajač prvenstva. U takvoj situaciji bolje su se snašli domaći igrači i na najbolji mogući način zaključili odličnu sezonu. Već nakon uvodnih 15 minuta dvoboja bilo je jasno da je ovo Pavićev dan, nakon ubacivanja iz kornera, najviši u skoku i zakucava pod gredu za 1-0. Vjerojatno. Domaćin je nastavio pritiskati, pa u 36. minuti pišemo priliku Kontošiću nakon odlično odigrane polu kontre plavih. Ipak, domaćin je pred kraj prvog poluvremena napravio nesmotreni start u kaznenom prostoru, pa su žuto-crni dobili priliku vratiti se u utakmicu. Takvu šansu najbolje koristi Matija Mišan, koji iz bijele točke poravnava na 1-1. U drugom dijelu ponovno je bljesnuo Toni Pavić, koji u 62. snažno tuče iz daljine, ovog puta Tomišić odlično brani. 10 minuta kasnije, Ližnjan je bio blizu pogotka preko Licarda i slobodnog udarca, kojem udarac još jednom brani sjajni Tomišić. Međutim, i tako dobar golman nije ništa mogao u 79. minuti, kada džoker s klupe Saša Urošević glavom povećava na 2-1. Konačnih, Ližnjan 3, Smoljanci Sloboda 1, postavlja u 82. minuti Toni Pavić svojim drugim zgoditkom na utakmici nakon solo prodora kroz gostujuću obranu. Ližnjanci su tako pobjedom okončali sezonu i zaključili na visokom drugom mjestu tablice odmah iza Fontane. S druge strane, Smoljanci Sloboda ne treba žaliti. 4. mjesto s 5 bodova za ostatka za liderom prvenstva, jako je dobar plasman i iduće sezone zasigurno ih stavlja u jedne od favorita za osvajanje natjecanja. Na igralištu u Rapcu u 26. kolu prve županijske nogometne lige, trener domaćina Vedran Vlačić ugostio kolegu Sašu Lukmana iz Rovinjskog Sela. Bio je to njihov drugi susret ove sezone i pokušaj Rapca da se u finišu natjecateljske sezone osveti za visoki poraz iz 13. kola kada je Mladost slavila s 4-0. Prvu ozbiljnu šansu vidjeli smo tek nakon pola sata igre. Domaćin je skrivio prekršaj na 18 metara od gola, a Marko Milovan pokušao iznenaditi udarcem u golmanov kut, ostaje 0-0. Samo 3 minute kasnije prijeti Rabac preko ove sezone odličnog De Souze, a Arnoš brani ipak udarac i sprečava gol. No, prijelomni trenutak utakmice, jedan od najljepših golova sezone vidimo u 30. minuti susreta. Domaćin je izveo aut, nakon čega lopta svjećom dolazi u kazneni prostor Mladosti, a tamo efektno i spretno Raymond Dobrić pogađa mrežu škaricama za 1-0. Drugo poluvrijeme, bolje su otvorili gosti.
Najbolji strijelac lige u kaznim udarcima, Andreas Prgić svoju je sreću okušao i iz druge vrste prekida, no Katičić piše odličnu obranu. De Souza je u nastavku utakmice ponovno zaprijetio i to dva puta. Prvo je u 74. minuti, lijevom nogom gađao suprotni kut, a lopta prolazi tik uz vratnicu. Da bi onda dvije minute kasnije prošao dva igrača i izbio sam pred Arnoša, kojem pišemo još jednu sjajnu reakciju. Zadnju priliku na utakmici vidjeli smo od strane gostiju, Prgić je u sudačkoj nadoknadi dva puta zaprijetio i slobodnog udarca, a neugodne pokušaje na vrijeme očistio Katičić. Bilo je to sve od ove sezone za ekipu Rapca i Mladosti. Iako su pokazivali odlične partije, možemo zaključiti kako se ipak očekivao bolji plasman na prvenstvenoj tablici s obzirom na odličan stručni stožer i igračku kvalitetu. Stoga se nadamo da će obje momčadi ljetni period iskoristiti za uigravanje i pripreme, te potom na jesen napasti sami vrh prvenstvene tablice. Zadnje kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja spojilo je Vrsar i Višnjan. Domaćin je do ove utakmice na svom terenu upisao tek jedan poraz, a gosti su se nadali kako će sezonu zatvoriti pobjedom i tako pokazati da je trenutno stanje na tablici potpuno neopravdano. Upravo zbog toga očekivala se zanimljiva utakmica koju smo u konačnici i dobili. Prvi pogodak na utakmici vidjeli smo u 22. minuti, Pavišić koristi grešku gostujuće obrane i lobom efektno vara Labinjana na vratima Višnjana. 10 minuta kasnije, Vrsar odlazi na 2-0 preko Pavičića koji lijevom nogom odlično pogađa mrežu gostiju. Nadu za povratak u utakmicu, gostima pred kraj prvog poluvremena donosi Koraca, Filipović krivo procjenjuje putanju lopte i napadač gostiju koristi prazan gol za 2-1. Na startu drugog poluvremena gledamo tvrdu utakmicu sve do 54. minute kada Matošević koristi još jednu grešku gostujuće obrane i prolazi Labinjana za 3-1. Ipak 12 minuta kasnije Višnjan se vraća nakon što Žiković potpuno sam upućuje udarac i zabija za, pokazat će se konačnih, 3-2. Do kraja utakmice upisali smo još i ovu šansu Banka u sudačkoj nadoknadi koja je mogla potpuno šokirati domaćina. Dojam je da je ipak nedostajalo malo koncentracije u finišu ovog dvoboja. Višnjanci su se tako dostojno u Vrsaru oprostili od elitnog ranga županijskog natjecanja, a mi im želimo brzi povratak u ovu ligu. S druge strane, Vrsar je završio kao šesto plasirana momčad prvenstva i bit će zanimljivo vidjeti kako će proći ljetni prijelazni rok nakon kojeg zasigurno imaju velike šanse napasti sami vrh prvenstvene tablice. Na Dumbrovu je stigla Istra iz Pule protiv momčadi Potpična, koja je na svom terenu do ovog susreda upisala 4 pobjede, 3 remija i 4 poraza uz 15 postignutih pogodaka. S druge strane, ekipa Sportina drži sredinu tablice po pitanju učinka u gostujućim utakmicama, a u cijeloj sezoni ostvarila je 10 bodova. Prvu priliku na utakmici upisali smo domaćim igračima. Nakon ubacivanja sa strane, gosti nisu uspjeli izbaciti loptu sa svoje polovice, koja se odbija do napadača Potpična, a prizemni udarac odlično brani Bičanić. U 38. minuti, nakon ubacivanja iz kornera i kratkog odbijanca, Potpičanci tresu mrežu preko Simića, no glavni sudac označava gol iz nedozvoljene pozicije, ostaje 0-0. Do kraja ovog tvrdog poluvremena upisali smo još i priliku Istre i slobodnog udarca, tukao je Antonio Ban, no lopta ipak ne pronalazi put do okvira gola. No, zato je drugo poluvrijeme bilo kudikamo sadržajnije. Već nakon dvije minute igre domaćin stiže do prednosti. Odlično ubacivanje u 16-terac gostiju, a tamo se najbolje snalazi Celić koji glavom postiže za 1-0. Nije se igralo niti 3 minute, domaćin povećava na 2-0. Brzo izveden prekršaj na polovici Potpična, lopta dolazi do Celića koji na sebe navlači dva igrača i dodaje suigraču s brojem 2, a Juran zabija svoj prvi pogodak u sezoni. A što znači imati odličnog branića, pokazuje gostujući igrač Daniel Tomanić u 70. minuti kada klizećim startom sprečava izvjestan pogodak Pincina.
No zato, obrana Istre nije ništa mogla 4 minute kasnije kada Potpičan ponovno brzo izvodi prekid, Lazarić dodaje loptu s očima za Pencina, a ovaj hladnokrvno povećava na 3-0. Konačnih Potpičan 4, Istra Pula 0, postavio je u 84. minuti utakmice Pincin svojim drugim pogotkom. Još jednom je gostujući ekipi kumovao odličan zadnji pas Lazarića i slaba reakcija njihove obrane. To je bilo sve od ove dvije momčadi za sezonu 2022-2023. Momčad Roberta Fablea tako je na najbolji mogući način zaključila prvenstvo i u konačnici stigla do 8. pozicije s jednakim brojem bodova kao i 9. plasirana Istra iz Pule. Svjetla pozornice spustila su se ovog vikenda i nad drugim rangom županijskog natjecanja u kojem su odigrane posljednje utakmice ove sezone. Petrovija je na svom terenu pobijedila Puris s 2-1, a oba gola domaćin je zabio s bijele točke. Dajla je i ovu utakmicu obilježila trobodom s minimalnih 1-0 protiv Brtonigla Nova Vas, strilac odluke bio je Damjanić u 25. minuti dvoboja. Kampanar je u fair i korektnoj utakmici iz lige ispratio borbene Plominjane s 3-1, a isti rezultat završio je i na Fortinu gdje je Štinjan na pogon Ivana Šistova sezonu zaključio pobjedom protiv Kaštelir Labinci. Istra i Stara s desetoricom igrača nakon samo 11 minuta igre nije uspjela parirati raspoloženim igračima Arne Peruški, završilo je 5-1. Susret Marčane i Buzeta obilježila je tvrda utakmica od samog početka, a domaćin je pukotinu u obrani gostiju pronašao u drugom dijelu i s 2 gola slavio u posljednjem susretu ove sezone. Vižinada je otišla na gostovanje u Vodnjan i tamo uzela bod u zanimljivom susretu protiv Vodnjana, završilo je 2-2. Bacimo pogled i na konačan poredak druge županijske nogometne lige. Dajla je tako prvenstvo osvojila sa 67 bodova na svom kontu uz gol razliku od plus 96. 6 bodova manje ima Arne Peruški na drugom mjestu, a isti klub bježi prošlogodišnjem osvajaču iz treće nogometne lige skupine Jug Marčani za 2 boda. Ekipa Sportina zacementirala je 4. poziciju s 55 bodova, dok je Vodnjan stigao do visokog 5. mjesta. Istra i Stara sezonu završava kao 6. momčad prvenstva s 44 boda, Kanfanar je na 7. poziciji s 31 bod, 3 više od Petrovije na 8. mjestu. Kaštelir Labinci s 3 boda prednosti ispred Purisa drže 9. mjesto u ukupnom poretku, dok je Buzet 11. momčad prvenstva. Brtonigla Nova Vas u konačnici je zauzela 12. poziciju, Vižinada je pretposljednja, dok se od ovog natjecanja opraštamo od Plomina koji je završio na posljednjem mjestu tablice. Najbolji strijelac i igrač lige Andrija Šnur iz Marčane očekivano je zauzeo 1. mjesto na listi strijelaca. Drugi je Dajle Matošević uz 26 postignutih pogodaka, dok je na 3. poziciji još jedan igrač Dajle, David Krčalić. 4. mjesto s 19 golova su u konačnici zauzela 3 igrača, to su Ferenac iz Kaštelir Labinci, Maksuti iz Istre i Stara te Šistov iz Štinjana. Treća nogometna liga Zapad ove sezone pokazala visoku kvalitetu nogometa. Prvoplasirani Krk prednjači u 4 kategorije. Tako je spomenuti klub ostvario najviše bodova na svom terenu, zabio najviše golova na utakmici protiv Pomorca u 9. kolu kada je završio 7-1, ima generalno najviše zabijenih golova, ukupno 47, te najviše golova iz kaznenog udarca. Kada govorimo o Uljaniku, on se probio na 1. mjesto statistike u 3 ranga. To su najviše bodova u gostima, najduži niz pobjeda te najbolji strijelac u osobi Roberta Rakovića koji je zabio 15 golova. Najduži niz poraza, ukupno 6, ostvario je NK Medolin, koji klub je ujedno i primio najviše golova, njih 52. U ovoj su sezoni domaćini ostvarili skoro 58% pobjeda, 23,7% pobjeda otišlo na stranu gostiju, dok je gotovo 19% utakmica završilo neriješenim rezultatom. Treba istaknuti i kako je zabijeno 9 autogolova. Budući da je završila i ova 4. nogometna liga skupine Rijeka, pogledajmo tko se našao u statističkom pregledu nakon završetka sezone. Tako je najviše bodova na domaćim utakmicama ostvario nogometni klub Spulskog Tivolija, dok je osvajač prvenstva zasijao u kategoriji najviše bodova u gostima te najduži niz pobjeda u sezoni. Najduži niz poraza, ukupno 8, ostvario je klub iz Gospića, dok je na 2 utakmice pao najviše golova, to je utakmica 8. kola između Halubjana i Banjola, te utakmica 26. kola između Omišlja i Klane.
Domaćini su upisali 55% pobjeda, gosti 31, dok je gotovo 14% utakmica završilo neriješenim rezultatom. Ekipa iz Viškova također je zabila najviše golova u sezoni, ukupno 71, dok je 68 golova primila momčad Klane. Najbolji strijelac je iz Lokomotive Ivan Pičuljan s 25 postignutih golova, a vidjeli smo i 14 autogolova u ovoj sezoni. Zaključno, najviše golova iz kaznenog udarca zabio je Ahmed Čerbini iz Omišlja. Bacimo pogled i na statistiku najvišeg ranga županijskog natjecanja. Zanimljivo je istaknuti da osvajače prvenstva nema u niti jednoj od navedenih kategorija, što pokazuje visoku kvalitetu nogometa u ovom prvenstvu. Ližnjan je momčad koja je osvojila najviše bodova na domaćem terenu, dok su sa Vicentini zasjeli kao najbolja gostujuća momčad, ali u kategoriji najduljeg niza pobjeda. S druge strane, najduži niz poraza upisala je momčad Višnjana. Najviše golova palo je na dvije utakmice u 8. odnosno 26. kolu. To su dvoboji Ližnjana i Montića, te Žminja i Montića na kojima je palo ukupno 14 pogodaka. Domaćini su pobjeđivali u 52% utakmica, gosti u 31, dok je oko 17% utakmica završilo remijem. Ližnjanci su zabili 89 golova, dok je najviše primljenih golova upisala momčad iz Montića. Žminci su proslavili najboljeg strijelca lige, Alena Damjanića, koji je do 22 zgoditka stigao zabivši u posljednjom kolu 9 golova Montiću. Vidjeli smo i 13 autogolova, dok je najviše zgoditaka iz kaznenog udarca zabio Andreas Prgić iz Mladosti. Selimo na statistiku u niži rang županijskog nogometa. Arne Peruški najbolja su domaća momčad prvenstva s 37 osvojenih bodova, dok je osvajač prvenstva najbolje partije upisao u gostima i tako uzeo 31 bod. Najduži niz pobjeda ostvarila je momčad Štinjana, bez izgubljenog boda bili su u 10 utakmica u nizu. S druge strane, Brtonigla Nova Vas 8 puta zaredom upisivala je poraze. Najviše golova palo je na utakmici Dajle Buzeta u 17. kolu, ukupno 13. Domaćini su pobjeđivali 47% utakmica, gosti u 36, dok je neriješenih rezultata bilo gotovo 17%. Najviše zabijenih pogodaka imala je Dajla, njih čak 110, dok je Plomin primio 7 golova manje u odnosu na broj zabijenih od strane osvajača prvenstva. Najbolji strijelac u povijesti županijskih natjecanja dolazi iz Marčane, a Andrija Šnur postigao je 43 pogodka. Vidjeli smo i 12 autogolova, dok je najviše golova iz kaznenog udarca zabio Ivan Matošević iz Dajle. Prelazimo i na skupinu Sjever 3. županijske nogometne lige. Najviše bodova u domaćim utakmicama upisao je Dinamo, ukupno 19, dok je isti klub bio i najbolja gostujuća momčad sa samo jednim osvojenim bodom manje. Osvajač prvenstva najbolje i u kategoriji najdužeg niza pobjeda, dok je Moela upisala poraze u 7 utakmica u nizu. Najviše golova palo je na utakmici Momjana i Moele u 8. kolu, završilo je 14-1. Kada govorimo o postocima pobjeda, domaćini su slavili u 55% dvoboja, gosti u 32, dok je gotovo 13% utakmica završeno bez pobjednika. Osvajač prvenstva i drugoplasirana momčad zabili su jednaki broj golova, dok je najviše primljenih golova otišlo na stranu Moele, ukupno 78. Najbolji strijelac dolazi iz Dinama, Dražen Vidaković, tako je sezonu okončao s 18 postignutih golova. Vidjeli smo i 5 autogolova, dok je najviše golova iz kaznenog udarca zabio Nesim iz Galeba, ukupno 4 u cijeloj sezoni. Skupina Jug najnižeg ranga županijskog natjecanja bila je osobito zanimljiva ove sezone. Tako je druga momčad prvenstva najviše bodova ostvarila na domaćem terenu, ukupno 24, dok je osvajač prvenstva bio najbolji u gostima s 19 osvojenih bodova. Valdebek je ostvario najduži niz pobjeda, njih 7, dok je Šišanu pripala nezahvalna pozicija najdužeg niza poraza, ukupno 8. Najviše golova palo je u prvom kolu sezone između Peroja i Šišana kada je domaćin slavio s 9:0. Treba istaknuti i da su domaćini upisivali pobjede u 53% utakmica, gosti u 39, dok je neriješenih utakmica bilo gotovo 8%. Najviše zabijenih golova otišlo je na stranu Peroja, ukupno 52, dok je Šišan primio 62 pogotka i tako preuzeo i ovu nezahvalnu kategoriju. Najbolji strijelac je Nikola Vučetić iz Peroja s 25 postignutih pogodaka u sezoni, a vidjeli smo i 8 autogolova. Najviše golova iz kaznenog udarca, ukupno 4, zabio je David Cerin iz Valdebeka.
Nogometni savez Županije Istarske detaljno je pripremio i pregled tablice fair playa za županijske lige. Tako je u najvišem rangu natjecanja najbolje rangirani klub u ovoj kategoriji NK Žminj, koji je imao 40 žutih kartona, jedan crveni te jednu disciplinsku mjeru. U stopu ih prati ekipa iz Savičence koja je, zanimljivo, također imala samo jedan crveni karton i jednu disciplinsku mjeru, što je za ova dva kluba zaista za svaku pohvalu. Usporedbe radi, ovogodišnji prvak iz Funtane završio je na 8. poziciji uz ukupno 50 žutih, 5 crvenih i 10 disciplinskih mjera. Treba svakako pohvaliti i posljednju momčad prvenstva koja je ligu napustila na visokom 3. mjestu tablice fair playa. Selimo i na drugi rang županijskog natjecanja u kategoriji fair playa. Tako je nogometni klub Petrovija bila najbolja fair play momčad bez jednog crvenog kartona i disciplinske mjere, te uz samo 32 žuta kartona kroz cijelu sezonu. Niti ekipa Arne Peruški nije imala crveni karton, no zbog dvije disciplinske mjere više zauzela je drugu poziciju na ovoj tablici. Što se tiče osvajača naslova, nogometni klub Dajla našao se na visokom 5. mjestu uz 37 žutih, 4 crvena i 7 disciplinskih mjera. Ova nezahvalna titula najmanje fair play ekipe tako je otišla na stranu Plomina kao zadnje momčadi na ukupnoj bodovnoj tablici prvenstva, a u ovoj su sezoni imali 53 žuta kartona, 11 crvenih uz 25 utakmica kazne te 25 disciplinskih mjera. Došli smo i do tablice fair playa za 3. rang županijskog natjecanja skupine Sjever. Momjanu su na bodovnoj tablici prvenstva nedostajala samo 2 boda za osvajanje naslova prvaka, no zato su se igrači spomenutog kluba istaknuli kao najbolja fair play momčad uz 14 žutih kartona, 1 crveni te 4 disciplinske mjere. Druga je momčad Bržnjan Opretalj, dok je osvajač prvenstva NK Dinamo Sveta Marija na Krasu stigao do 3. mjesta uz 22 žuta kartona, 3 crvena te 1 disciplinsku mjeru. Posljednja momčad na bodovnoj tablici NK Moela je u ovoj kategoriji zauzela pretposljednju poziciju, dok je nezahvalnu titulu najmanje fair play momčadi odnio nogometni klub Marušići uz 18 žutih, 1 crveni karton te 82 disciplinske mjere. Konačno, što se tiče najnižeg ranga natjecanja u skupini Jug, titula najbolje fair play ekipe otišla je u Galižanu kod istoimenog nogometnog kluba, koji je u ovoj sezoni imao samo 21 žuti karton te jedan crveni uz pohvalnu činjenicu da nisu imali niti jednu disciplinsku mjeru. Na drugom mjestu ove tablice našla se momčad Cementa, koja također nije imala disciplinsku mjeru. Prvak na konačnoj bodovnoj tablici u ovoj kategoriji fair play momčadi zauzeo visoko 4. mjesto uz 30 žutih kartona, 1 crveni te 4 disciplinske mjere. Šišan je nažalost osim konačnog plasmana na bodovnoj tablici na posljednjem mjestu i u ovoj kategoriji uzeo posljednju poziciju. Tako je sezonu završio uz 26 žutih kartona, 1 crveni te čak 95 disciplinskih mjera. Sad već tradicionalno opet finale Kupa Istre, obavimo razgovor s predstavnicima Nogometnog saveza Županije Istarske. Ovog je puta s nama glavni tajnik gospodin Robi Fonović. Dobar dan, lijepo pozdrav. Za početak recite nam koliko je nogometaša i nogometašica svih uzrasta registrirano u Nogometnom savezu Istarske županije, odnosno koliko djeluje klubova u okviru saveza. S obzirom da smo na početku ove godine odradili preregistraciju, tako da imamo sad točan broj, približno točan broj, recimo svih igrača koji su aktivni, koji igraju u nogometnim klubama, to je negdje oko 5800 nogometaša, što u muškoj, što u ženskoj konkurenciji. Od toga imamo 150-160 curica koje su registrirane i to je u ekspanziji, pogotovo taj vid nogometa, taj ženski nogomet. Što se tiče samog igranja u ligama, mi imamo 58 klubova koji se natječu u svim rangovima natjecanja. Prema tome, sigurno najveći klub je Istra, 1961, prva hrvatska nogometna liga, a nakon toga imamo sve klubove u 3. županijskoj nogometnoj ligi, imamo 31 klub veterana koji se natječe. Prema tome, izuzetno puno nogometaša, izuzetno puno utakmica, sve to treba odraditi u jednom vikendu i preko vikenda u nekim vikendima imamo preko 70 utakmica na našoj županiji. Na proljeće je po prvi puta krenula zimska malo nogometna liga za djecu, koju su klubovi, možemo reći, s oduševljenjem popratili. Jeste li zadovoljni tim projektom? Pa prezadovoljni smo ovom prvom izdanjem, znači zaista su svi koji su mogli su se uključili u taj dio, bilo je više od 60 klubova i stvarno smo zadovoljni sa svim što smo napravili. Nadam se samo da je to
ne danas, nego sam siguran da je to samo bio pilot projekt, prvi dio, sad ide to, idemo to u neku, recimo tako, organizaciju svega toga na malo većem nivou, dignut ćemo to i na u 13. u 15. barem probat već iduću godinu, to jest iduću zimu koja ide i vjerujem da ćemo, za sad već imamo potporu nekih sponzora, svih članova izvršnog odbora, svih klubova koji su iznimno zainteresirani za taj dio i zaista mi je drago. Već sad mogu najaviti da ćemo i preko ljeta imati jedan dio i neke nove projekte, ali tu čekam nekakav dogovor sa Hrvatskim nogometnim savezom, s obzirom da je fudbal prvenstvo, evropsko prvenstvo U19 u Poreču početkom rujna na kojem igra Hrvatska i znači Hrvatska je domaćin u Poreču u Žatici. Tijekom ljetnih mjeseci održavali bi se neki turniri za djecu po našoj obali, znači po, sa terenima s umjetnom travom po obali, počnemo recimo Rovinj, Vrsar, Poreč, Novigrad, Umag i tako dalje, gdje imamo promovirali taj futsal i promovirali bismo u biti i mali nogomet, ali igranje djece u tim većim satima pred velikim auditorijem, jer ima, znamo da ima mnogo turista. To je u fazi sa dogovora i sigurno sam da će to ostvariti. Dotaknimo se malo i seniorskog nogometa. Ove sezone Istra 1-9-6-1, najbolji rezultat u povijesti. Imamo tu i Jadran koji piše odlične rezultate u novoj ligi. Uljanik, Rovinj, Beli Vrh su blizu osvajanja naslova. Nikad napetija prva županijska liga, dobili smo najboljeg strelca u povijesti druge županijske. Možemo li zaključiti da je ovo bila i više nego uspješna sezona za istarske klubove? A mogu reći da je, što toga tiče, sigurno rezultatski izuzetno uspješna, baš zbog toga jer je Istra 1-9-6-1 postigao najveći uspjeh u povijesti tog kluba i našeg istarskog nogometa. Niko nije nikad bolje bio plasiran od tog petog mjesta. Nažalost, za malo im je izmakla Europa, ali nadamo se samo da će se ovdje lijepo konsolidirati, da će to biti sad nekakav kontinuitet, to osvajanje četvrtih, petih, šestih mjesta, ne da se ponovo vratimo neka deveta, deseta mjesta i borba za opstanak. Siguran sam da oni to mogu, a kao zalog svemu tome je odličan i omladinski pogon. Istra dobro gura i juniorima, i u kadetima, i u pionirima. Voditelj omladinskog pogona Fisto i sa svojim dečkima to dobro sređuje i svaka čast na svemu tome. Moram svakako spomenuti tu i ženski nogometni klub Istra 1-9-6-1, koji je sad bio četvrti u drugoj nogometnoj ligi u svojoj prvoj sezoni seniorskoj, ali zato cure u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi kadetkinje i pionirke se nalaze u gornjem dijelu prvenstva ljestvice, s tim da su najmlađi od svih i sigurno će to ići sve na bolje. I pogotovo u tom ženskom nogometu imamo te cure koje se priključuju, imamo 5-6 reprezentativki Hrvatske u raznim kategorijama i ženski nogomet ima jako lijepu budućnost, samo se njime treba malo više pozabaviti. U tom dijelu sigurno idemo i mi se uključujemo, idemo dalje i zato pripremamo 17. 18. 6. kamp za te djevojčice, a to za djevojčice one koje ne igraju u Istri 1-9-6-1, a tih ima nekih 40-ak u cijeloj Istri, tako da se možda ide i u jedan vid recimo tako osnivanja još jednog kluba ili još jedne selekcije koja bi igrala uz Istru 1-9-6-1, ali na koji način vidjet ćemo, tako da bi oni najbolji igrali u Puli, a ove malo loši, to jest koji nemaju financijsku mogućnost voziti djecu u Pulu i tako dalje, igrali bi u nekom klubu u središnjoj Istri, da li kroz turnire, da li kroz nešto drugo. Četvrta nogometna liga ostali smo, to jest treća nogometna liga Zapad, ostali smo bez Novigrada u ovom dijelu prvenstva, bilo je 5 klubova. Svi su više manje odradili onako kao što treba to prvenstvo. Od Medulja nismo puno više ne očekivali, novi klub je i oni su na kraju je dobro su uspjeli da vrši to prvenstvo sa kako je bilo, tako da valjda će u drugoj godini biti bolje. A što se tiče ovih svih nižih, Rovinj je svoje drugo mjesto, Veli Vrh je treći, prema tome imaju se pravo nadati ulasku u treću nogometnu ligu koliko za to bude mjesta. Iz prve županijske nogometne lige također bit će mjesta u četvrtoj ligi, nikad na petija, dobro ste rekli, ali svaka čast svima onima koji su odradili to prvenstvo na ovaj način. 5 vrhunskih ekipa koje bi svojom kvalitetom sigurno imale što reći u višem rangu, a kamoli ne u županijskoj ligi. Idemo malo, evo sad ste se dotakli tog nižeg ranga županijskog natjecanja. Nerijetko se priča o osnivanju jedinstvene treće županijske nogometne lige umjesto podjele na sjever i jug. Vidite li budućnost tog natjecanja u sadašnjem formatu ili će se ići u smjeru reorganizacije natjecanja? Za sad bi trebalo ostati sve kako je. Iz razloga što želimo smanjiti troškove tim klubovima koji su treće županijske nogometne lige i oni su u biti znači, ljudi kojima je to rekreacija, kojima je najmanje novaca. No, postavlja se problem što ćemo napraviti ukoliko neki od klubova odustane i sigurno je jedan od rješenja jedinstvena treća županijska nogometna liga gdje bi ostali klubovi koji su iz juga, koliko ih je bilo, plus sjever, računamo, ali ta liga ne može imati više od 14 klubova jer onda je to nemoguće odraditi, prema tome još uvijek će biti podjela jug i sjever ukoliko bude veći broj klubova od 14. Čim se to smanji,
brojčano na manje od 14, sigurno će ići se ići u tu reorganizaciju i ići će se u osnivanje te, recimo tako, treće županijske nogometne lige Jug. Ove godine bi čak i do toga i moglo doći, ako, ukoliko se bude puno zainteresiranih koji bi mogli popuniti i prvu županijsku nogometnu ligu, pa bi se iz treće neka ekipa digla u drugu i tako dalje. Ne znam koliko da li će svi klubovi druge godine nastaviti sa natjecanjem, ima tu problema u nekim sredinama i vidjet ćemo da li će biti, da li će imati snage i mogućnosti odigrati sezonu drugu do kraja. I tako da je to situacija koja, o kojoj ćemo raspravljati tek nakon što dobijemo prijave. Imat će klubovi 7 dana mogućnost prijaviti svoje natjecanje za iduću sezonu i onda ćemo biti pametni i znaćemo na koji način ući u formiranje liga za iduću godinu. Tema koja vam je jako bliska i često spominjena u medijima, radi se naravno o sucima i delegatima. Svjedoci smo da su i suci i delegati često izloženi raznim pritiscima. Kako pristupiti tom problemu? Je li potrebno više raditi na edukaciji igrača ili možda povećati sankcije za igrače i klubove koji postupuju protivno pravilnicima saveza? A biti malo samo kritični. Najprije treba edukaciju popraviti u dijelu gdje su suci i delegati. Prije svega treba educirati suci i delegate na sve ono novo što se dolazi. Toga je bilo u prošlosti jako malo. Nažalost, bili smo krenuli sa tim edukacijama, je došla korona, pa smo tu malo stali. Mi pokušavamo to educirati i delegate i suce maksimalno koliko možemo. Nažalost, to malo sporo ide, ali ja vjerujem da idemo na bolje. Nekih mladih sudaca, dobili smo mlade suce, nekih mladih sudaca ima i polako krećemo u tom dijelu na bolje također. Sigurno ćemo krenuti s edukacijom i trenera i igrača i sportskih predstavnika koji su u klubovima, da se i oni upoznaju sa načinom na koji mi razmišljamo, na koji, recimo tako, educiramo i suce i delegate da oni razmišljaju i tako da tu napravimo neku sinergiju da ne bude više tih problema. S obzirom na protekle godine, čak imamo i manje problema što se tiče i broja isključenja i izgrada i svega ovoga, znači, evo reću na primjer ekipa koja se bori za sam cijelo vrijeme za naslov prvaka prve županijske lige, nogometni klub Sloboda Smoljanci, nema ni jedan crveni karton u cijeloj sezoni do sad. Osim što je trener isključen na utakmici, znači niti jedan crveni karton i nisam siguran da li imaju uopće crvenih kartona u svim kategorijama u kojima igraju. Prema tome, znači može se u tom dijelu itd. To je situacija u kojoj oni jednostavno također moraju dati svoj obol i vjerujem da hoće, znači treneri su sve educirani, puno toga će sigurno značiti i za tu edukaciju pomoć županije oko educiranja trenera, znači da im njima plaća ili da im refundira troškove njihovog školovanja, prema tome sad treneri će moći krenuti to školovanje, oni koji imaju želju, volju, županija te refundira troškove, prema tome nemaš nekakve razloge da biš to mogao odraditi, da biš mogao odustati od toga. Gospodin Fonović, hvala vam na razgovor. Hvala vama i hvala na suradnji tijekom cijele sezone. Siguran sam da ćemo nastaviti i u idućoj sezoni sa tvrtkom Sempre Quiz kojim je stvarno užitak surađivati i da ćemo sve to dignuti na jedan veći nivo. Hvala lijepo.
akcija, sve.